Granatiranje sarajevske vijećnice je bilo vid kulturocida. Ovaj most nije bošnjački, nije muslimanski. Ovaj most je mostarski. Srhadija kao spomenik ima značaj za sve kulture, ne samo za islamsku zajednicu. Posljeratne generacije nastavljaju da žive u tom nekom dobu mržnje, odnosno u tom nekom duhu. Mlađe generacije mnogo gore od ovih, da kažem, koji se sjećaju dijelom rata. Ali mislim da kao simbol Ferhadija zajedno sa ostalim bogomoljama u Banja Luci treba da probudi osjećaj ponosa u svima nama, prosto da bismo lakše prevazišli u tu traumu koju vučemo.